Radi se o objektu koji bi trebao imati negdje oko 6.500 kvadrata. Znači, kao što sam rekao, sve djelatnosti bi trebale biti objedinjene. Mi smo trenutno na zatvorenih nekih 50% financijske konstrukcije. Uh-huh. Radi se o zahtjevnom projektu procijenjene vrijednosti 18 milijuna eura. I trenutno, znači, zatvaramo financijsku konstrukciju. Nažalost, ne postoje trenutno u Hrvatskoj nikakvi natječaji na koje bi aplicirali, ali to ne znači da i nećemo ovoga uspjeti kroz financiranje ili od strane Ministarstva regionalnog razvoja ili od strane Ministarstva zdravstva. Evo, duboko sam uvjeren da ćemo uz pomoć župana, uz pomoć ministra, premijera, uspjeti i to ovoga realizirati i biti možda jedan takav objekat u Republici Hrvatskoj, meni stvarno na dosta velikom broju kvadrata i sa modernim laboratorijima, sa modernim prostorima.